koliko ove godine upisano djece i koliko ste odobrili zahtjeva, koliko ne? Evo, mi zaista i ove godine možemo sa zadovoljstvom okončati naše predupise u dječje vrtiće na području grada Pule. Od svih zaprimljenih zahtjeva na poziv uspjeli smo udovoljiti zahtjev na 481 dijete, što znači da smo zadovoljili sve zahtjeve koji udovoljavaju pravilniku, a to su da roditelji imaju prebivalište u Puli, da su zaposlene, odnosno da imaju najmanje 10 bodova i da dijete ima navršenih godinu dana na 1.9. Evo, ovo je rezultat 9. put za redom. Provodimo jedinstvene upise za sve dječje vrtiće kojima smo osnivači i kojima su osnivači druge fizičke osobe, odnosno privatni vrtići, i zajedno u partnerstvu sa njima udovoljavamo svim zaposlenim roditeljima da na miru mogu raditi dok su njihova djeca smještena u naše ustanove. Dakle, nema slučaja da su roditelji zadovoljavali, a da su odbijeni? Ne, mi smo uspjeli zadovoljiti sve zahtjeve. Ove godine imali smo i djecu s posebnim potrebama, što znači da smo ih morali smanjiti broj djece po skupinama i uspjeli smo po 9. put, kažem, zahvaljujući tim našim jedinstvenim upisima, zadovoljiti potrebe i zahtjeve naših roditelja. Evo, samo za kraj, gdje su sad dostupni ti rezultati, gdje roditelji mogu vidjeti ime svog djeteta i što će još vidjeti? Danas će odmah nakon naše tiskovne na službenim stranicama grada Pule i na službenim stranicama dječjih vrtića pronaći liste gdje smo potpisali ime, prezime djeteta, naravno i skupinu kojoj pripada, nakon što smo razmotrili i prigovore koje smo zaprimili u zakazanom roku, a koji su išli na sam prijedlog liste.